Puna arena, preko 16 tisuća ljudi, a vizualni efekti koji mislim da nisu viđeni uopće bili u Zagrebu i u Hrvatskoj do sada, jedna jako lijepa atmosfera, jedan svakako po meni najemocionalniji trenutak, mislim bio sam naravno na utakmici, najemocionalniji trenutak je sigurno bilo vidjeti onu generaciju iz 92. U Barceloni na olimpijskim igrama na okupu. Jako ih je teško naravno skupiti sve i onda vidjeti hologram Dražena Petrovića, mnogima je to bilo jedno vrlo, vrlo emocionalno iskustvo, a moram reći i meni. Znači meni je to doista, evo to sam rekao i na gala večeri na kojoj sam isto tako bio, već ranije, doista ko klincu sa 10 godina gledati netom nakon što je Hrvatska zapravo priznata kao neovisna država, da država 4,5 milijuna stanovnika može igrati u finalu i u jednom kratkom trenutku voditi protiv The Dream Teama, znači najjače američke postave svih vremena po mnogima, i meni to izgledalo kao neka priča Davida protiv Golijata, da David možda može pobijediti Golijata i da je to potpuno nevjerojatno. Naravno, taj Dream Team je neponovljiv. U tom smislu Dražen Petrović je isto tako neponovljiv, jedan od naših najvećih Hrvata, hrvatskih sportaša, i ono što je nevjerojatno je da toliko dugo nakon njegovog prerenog odlaska može okupiti sva ta svjetska i europska imena košarke na jednom mjestu. To može samo sjećanje na Dražena Petrovića. Znači tamo su bile najveće NBA zvijezde iz regije, ali NBA zvijezde današnje poput Luke Dončića, tamo su bile legende europske i svjetske košarke, njegovi suigrači iz svih klubova u kojima je igrao, koji su potegli od Amerike, Grčke, susjednih zemalja. Doista jedno prekrasno iskustvo i sportski spektakl kakav će vjerojatno trebati još vremena da se ponovi u gradu Zagrebu. I nadam se da će to isto tako biti na neki način nova energija za hrvatsku košarku. Mnogi su to komentirali i košarkaša, ali i publika, da Zagrepčani stvarno čeznu evo za košarkaškom atmosferom. Pa evo, ja se nadam da je to isto tako će biti jedna nova energija da se ponovno košarka popularizira. A mi, ja sam već najavio, idemo u investiciju obnove košarkaškog centra Dražen Petrović, koji je trebao biti obnovljen prije nekoliko desetljeća, on je u dosta lošem stanju i više nećemo čekati nikakve investitore, sami ćemo to investirati iz gradskog proračuna i radimo sad na projektnom zadatku za projektiranje cjelovite obnove, tako da moramo uložiti u infrastrukturu. Međutim, definitivno ono što je bitno, da se mlađe generacije isto tako ponovno zainteresiraju za košarku koja je, i da se nekako košarka vrati na stare staze slave koje je imala 90-ih.